Evo jedan recept savršen za početak jeseni. Cimet rolice. Miris cimeta i šećera i mekano kvasno tijesto. Ne može bolji početak novogodišnjeg doba. Kada sam na Instagramu pitala da li volite cimet rolice, pola vas je reklo da voli, a pola da nije ni probalo. Pa evo sada je prilika sa prokušanim receptom. Hajdemo se baciti na posao. Kao sa svim obogaćenim ili suhim tijestima, metoda rada je jednaka. Prvo ćemo napraviti veliki kvas, otprilike 6 sati prije glavnog zamjesa. I to od 280 g brašna, 140 g vode i 70 g našeg kvasa. Zatim ćemo dobro promiješati da se sve hidrira i pokriti i staviti na toplo. Navečer ćemo umjesiti tijesto od još 280 g glatkog brašna, 60 g šećera, 2 cijela jaja, 70 g mlijeka. I dodat ćemo sav kvas koji smo ranije pripremili. Pazite, mora biti dobro razvijen. Ako kvas nije dovoljno narastao, to će nam višestruko produljiti sljedeće dizanje. Malo promiješamo i pustimo da odstoji i da se odbija fermentuliza. Za to vrijeme pripremimo 80 g maslaca da omekša. Nakon pola sata dodajemo prstohvat soli i miješamo. Biće potrebno ponekad malo zastati i spustiti tijesto sa kuke. Primijetit ćete i sami da se pri dnu lijepo mijesi, a na vrhu kuke se još nije niti promiješalo. Zato moramo malo ponekad stroju pomoći. Kada smo zadovoljni izgledom tijesta, počnemo dodavati maslac malo po malo. Možete primijetiti, ako redovito pratite, da je sve isto kao i kad radimo recimo buhtle ili mliječni kruh. Samo se malo razlikuje krajnje oblikovanje, što je odlično, jer kada savladate jedno, otvori vam se cijeli svijet kvasnih slastica. Tijesto izvadimo i možemo ga samo malo preklopiti i stavimo ga u hladnjak do drugog jutra. Sljedeći dan pripremimo nadjev za rolice tako da stavimo 100 g maslaca koji je omekšao na sobnu temperaturu u posudu. Nemojte ga nikako grijati da se ne bi upio u tijesto. I 100 g šećera. Koji šećer, to je vama na izbor. No nemojte obični kristal šećer jer on nema niti okus niti miris na koji se ovaj recept oslanja. Ja ovdje imam ovaj nerafinirani od trske, a demerara je isto odličan izbor. Muscovado je ipak malo pretaman i pregorak za ovu namjenu. Zatim dodajemo 2 velike žlice cimeta i miješamo. Ukoliko nam se čini presuho, treba dodati još koju žlicu mlijeka, samo dok smjesa ne postane maziva. Tako. Sada izvadimo tijesto iz hladnjaka na pobrašnjenu podlogu i razvaljamo na otprilike 1 cm debljine. Trebamo pokušati što više dobiti oblik kvadra. To će nam osigurati jednaku veličinu rolica. A zatim ih namažemo pripremljenom smjesom. Opet što ravnomjernije i što bliže rubu. Nakon toga zarolamo sa jedne strane na drugu. Pripremimo posudu za pečenje sa papirom. Papir nam je potreban zato što bi mogao malo iscuriti šećer i zapeći se pa nećemo moći izvaditi rolice bez trganja. Pripremimo ili konac za šivanje ili onaj za zube i njime ćemo rezati rolice. Ne možemo rezati nožem jer on bi izgnječio rolice. No ne brinite, neće se osjetiti mentol sa konca za zube. Konac podvučemo ispod rolade i spojimo sa gornje strane i na taj način prerežemo. Otprilike neka budu 3 cm duljine, no to je isto po izboru. Ja sam htjela da budu višlje nego recimo kao što u našim pekarama izgleda puš sa cimetom. A zatim ih poslažemo na lim. Sada, ako želite da budu pojedinačne, ostavite im puno više mjesta. A ako vam ne smeta da se dodiruju i malo spoje, ali tako će biti i mekše, onda ih složite ovako kao ja. Zatim ih prekrijemo da se ne isušuju i damo ih na toplo dizanje. I nakon otprilike 4 sata, ako su na jako toplom mjestu, recimo u pećnici zagrijanoj na 30 stupnjeva, izgledat će ovako. I sada ćemo zagrijati pećnicu na 200 stupnjeva i kada se ugrije damo peći. Nakon 15 minuta smanjimo na 180 stupnjeva i upalimo samo donji grijač ili ih spustimo na nižu rešetku. Sveukupno peku se oko 40 minuta maksimalno. Provjeravajte ih i nemojte dati da se prepeku jer onda neće biti tako mekane, osobito ako ste im dali veći razmak. Rolice su pečene i mekane i zatim ih prekrijemo krpom dok se malo ne ohlade, a za to vrijeme pripremimo namaz. Ja sam isto prije bila skeptična oko toga, no vjerujte mi nije to ako nema premaz od krem sira. Jako je jednostavno, samo pomiješamo 140 g krem sira i 140 g šećera u prahu i malo arome vanilije. Blago ohlađene rolice premažemo i spremni smo za uživanje. Unatoč svem šećeru, ovaj recept nije presladak i moji doma ga obožavaju. Ako vam se sviđa, komentirajte, možete i na Instagramu. Nisam zaboravila vaše prijedloge, no recepte uvijek dugo testiram dok nisam posve zadovoljna. I vidimo se u sljedećem videu.